Evo, dobar dan, lijepi pozdrav svima. Pred nama su dvije prijateljske utakmice, jedan turnir koji ćemo iskoristiti za jedno druženje i za jednu pripremu onoga što nas čeka u lipnju. Nešto slično što je bilo prije dvije godine u Kataru, prije svjetskog prvenstva. Sada su sva prvenstva u završnoj fazi i veliki je pritisak na našim igračima u svakom smislu i mislim da će im ovo dobro doći u 7 dana druženja. Ne bih rekao opuštanje, ali sigurno malo drugačija atmosfera nego što je u klubovima i da će napuniti oni svoje baterije za završnicu prvenstava i za ono što nas čeka u lipnju. U odnosu na onaj prvobitni popis doće do promjena sigurno. Vidjeli se da se uzlijedili Šutalo i Baturna u ove zadnje utakmicama. Doći će danas u Zagreb, napravit ćemo preglede. Naša zdravstvena služba će ocijeniti u kakvom su oni stanju, ali u svakom slučaju nećemo na ničem insistirati, nećemo forsirati. Ukoliko ima bilo kakvih problema i sitnih s njima, oni će se vratiti u svoje klubove, a mi ćemo tijekom dana i vas obavijestiti, a i napraviti još pozive, ovisno o situaciji kako će biti s njima, ali sigurno ćemo morati danas još pozvati jednog ili dva igrača sa predpoziva da se priključe danas našoj ekipi.